Hvala vam lijepo, lijep pozdrav svima. Evo, želim se na ovoj tiskovnoj konferenciji osvrnuti malo na prošlotjednu raspravu koju smo vodili u Saboru na temu zakona o pomorskom dobru i morskim lukama, kao i neke događaje koje smo ispratili od te rasprave pa do evo, današnjeg dana. Vjerojatno će se one ponavljati i do glasovanja koje ćemo imati, koliko znam, vjerujem, u srijedu. Ono što obilježava tu raspravu je puno izmišljenih teza i projiciranje nekakvih zakonskih članaka i njihovog utjecaja na samo pomorsko dobro na način da se izgovaraju lažne teze, da se izgovaraju na način da se obezvrijeđuje ono što zaista u zakonu piše. Ja sam čovjek koji dolazi sa otoka i nekako ne mogu sam sebi dozvoliti da mi netko ko ne živi na otoku tumači na način taj zakon da sam sebi želim nešto loše, da želim napraviti nered upravo tamo gdje ja živim. A takav je i ministar Oleg Butković također, tako da ta priča da mi želimo nekome nešto onemogućiti ili napraviti lošije u odnosu na ono što imamo sada, jednostavno ne stoji. A što nam se desilo? Desilo se to da je stranka SDP zaista na jedan specifičan, pomalo i morbidan način došla na raspravu, potpuno nepripremljena, stavljajući jedan vizual, da ne kažem pamflet, pričajući o tome da ne žele da im netko krade plaže, a upravo je ta stranka 2015. godine, za vrijeme vlade Zorana Milanovića, tu plažu koju su stavili na taj pamflet u gradu u kojem su oni na vlasti, govorimo o gradu Rijeci, dala u koncesiju i ogradila tu istu plažu, onemogućila građanima da toj plaži pristupaju. Da li razumijemo o čemu govorimo? Znači, govorimo o tome da se i kroz raspravu tražilo da taj prijedlog zakona ide u daljnju raspravu. To je bio zaključak rasprave u Saboru. Čak je i ta stranka, SDP, dao i dva zaključka gdje želi nomotehnički urediti određena pitanja na način da se bolje razumije što želimo zaista sa pričama o plažama. Međutim, jučer slušamo da taj zakon treba povući. Nakon, kažem, što su utvrdili da taj zakon treba ići dalje i da ga treba doraditi. Slušamo i raspravu koju vodi gospođa Puljak, koja kaže danas da taj zakon ne stavlja van snage uredbu o postupku davanja koncesijskih odobrenja. I te kako stavlja van snage i to desit će se u vremenu nakon što se zakon donese, u nekoliko mjeseci, jer već sa 1.9. ove godine lokalne samouprave morat će donijeti prve planove upravljanja pomorskim dobrom. Osnovna teza ili priča koja vuče ovu raspravu između vladajućih, između ministra i oporbe, je to da se želi stvoriti kaos na način da se ljudima ne govori istina, da ih se na neki način straši u dijelu gdje oni osjećaju potrebu da mogu pristupiti svakom dijelu pomorskog dobra, svakoj plaži, ali nije pomorsko dobro samo plaža, da mogu normalno koristiti te prostore i ovaj zakon to jasno i govori. U članku 3 govori o općoj uporabi, a onda tu opću uporabu razvija u svakom sljedećem. Tako da te borbe koje ćemo voditi u vremenu koje su ispred nas, to su političke borbe, jasno će se svoditi na to da se borimo sa lažnim tezama koje servira oporba i argumentima koji će ići u korist onoga što mi želimo. A to je red na pomorskom dobru, veća uloga jedinica lokalne samouprave u kontroli tog pomorskog dobra, veće kazne za one koje će ga pokušati zloupotrijebiti i naravno na taj način dovoditi u red ono što smo primijetili u proteklih 20 godina, a primijetili smo da ovaj zakon nije dobar. Na drugoj strani, opet spominjem, oporba želi da se ne donese ovaj zakon kako bi ostao stari koji je dozvolio ono što imamo, a to je onemogućen pristup, ograđivanje pojedinih plaža i naravno opći nered na pomorskom dobru. Ono što želim reći na kraju je da ćemo u ovim mjesecima koji su ispred nas, do samih izbora, očito imati
jednu situaciju u kojem ćemo se mi boriti za jedan kontinuitet i konstruktivnu raspravu i sa političkim protivnicima u korist naših građana, a da s druge strane imamo kaos ili pokušaj da se izaziva kaos na izmišljenim temama i krivim tumačenjima onoga što u pojedinim zakonima piše. Hvala, dobro. Vidim se jučer i prosvjed na Markovom trgu, poziv je poslala inicijativa Javno dobro, vidjeli smo također i veliki broj oporbenih političara na prosvjedu. Vi ste li se složili sa jučerašnjom ocjenom ministra Dutkovića da je taj prosvjed politički? Mogu se složiti sa ocjenom ministra, jer kada političari dolaze na prosvjed i kad ga organiziraju, vjerojatno su ga organizirali, vidio sam u izvještajima pojedinih medijskih kuća da su tamo bili predstavnici sa otoka Ilovika, uglavnom iz grada Pule, mogu se prisjetiti onoga što su oni prolazili ili što su radili i što se događalo upravo oko tog otoka, oko Luke Mrtvaška, tko su ljudi koji su ih podupirali, mislim da iza njih stoji stranka Možemo, koja je na neki način očito to sve i organizirala i rezultate toga. U Puli imamo situaciju da je ta stranka izišla iz vladajuće većine, referendum oko jednog infrastrukturnog objekta, to jest oko jedne priče također koja se ticala prilaza i pomorskom dobru, nije prošao, znamo tko je tamo na vlasti, a što se tiče Luke Mrtvaške, došlo je do toga da je projekt zaustavljen, da je ministarstvo izašlo iz te investicije, ostao je neuređen prostor pomorskog dobra i ono što je trebalo biti dobro, luka koja koristi svima, koja koristi da tome da se povežu otoci, pogotovo kvarnerski, da se povežu gradovi Zadar i Pula na jedan bolji način, dobili smo situaciju potpunog nereda u luci koja sada služi gotovo ničemu, to jest onemogućava tim istim ljudima da normalno dolaze do svojih kuća i do svog otoka. Jer, eto, nitko ne razumije da je zakon sjajan, kako vi kažete. Ja ne bih rabio taj izraz maloumni. To možete možda... Jer nisu shvatili sve ovo što ste vi rekli, nego su oni, eto, svi zajedno shvatili nešto koje se su. Kao i ovom zakonu, kao i o svakom zakonu, pošto ili bilo kojem članku moguće su da postoji različita promišljenja, to ne znači da čovjek malo. Ja se zaista s tim ne bih složio. Ja poštujem i akademiju i svaku instituciju, pa i mišljenje, ali ono što znam sigurno je i obećanje ministra da će sjesti sa tim ljudima, da vidi što oni to traže i na koji način treba možda doraditi to ako dolazimo do drugog čitanja, a doći ćemo do konačnog prijedloga, pa da vidimo na koji način možemo riješiti to pitanje. Mi smo tražili i oporbu da u svojoj raspravi kaže što to ne valja i kako će oni to riješiti. Međutim, vidjeli ste tu raspravu nakon pola sata ili sat vremena koliko su trajale replike, u Saboru nije ostao niko. Toliko je njima bilo stalo do građana da ih apsolutno više poslije toga nije ništa ni interesiralo. Govorimo o politizaciji i pokušaju da se na jednoj temi, na način projiciranja učinaka pojedinih članaka, na način koji njima odgovara, bez onoga što zaista piše u zakonu, pokušava stvoriti kaos. Ja to nisam tako doživio, niti njegove riječi, ja znam da će ovaj zakon ići dalje. Konačni prijedlog i imamo vrijeme da do konačnog prijedloga najprije usvojimo ono što je dobro ili bolje ako smo čuli to u raspravi, ako je to i oporba dala. Ja sam vidio njegovu spremnost da on to učini, nisam vidio ništa osim dva zaključka sada i ono što će ostati u fonogramu kao rasprava pojedinih članova Sabora, to je zastupnika u Saboru, iz redova vladajućih, iz redova oporbe i mi smo tražili pojedino nomotehničko uređenje da se maknu u stranu one priče što jest javna plaža, što je funkcionalna cjelina i tako dalje, da tu nema nikakvih dvojbi, ali da nikako ne diramo ono što je najvažnije,
a to je da nema ograđivanja plaža. Imamo još pitanje? Ako nemamo, hvala lijepa. Možemo samo da to pitanje? A neću pomenuti. To je predsjednik Sabora. Pa dobro, samo kratko, sljedeći tjedan dolazi glavna državna odvjetnica u Saboru na zahtjev oporbe. Što vi očekujete da ona pojasni? Oporba, mislite da bi ona trebala pojasniti sve što dobro poduzima u vezi najnovijih poruka koje su razdjeljivali više šef u Hrvatskim šuma i istaknuti kako se odnosi? Mi ćemo se za tu raspravu pripremiti. Mislim da je klub HDZ-a pokazao da itekako možemo argumentirano raspravljati o svemu. I mislim da će ta rasprava ići u tijeku na način da kad mi budemo postavili određena pitanja, da će mnogi zastupnici iz oporbe napustiti sabornicu. Kad ih budemo i pitali o nekim njihovim slučajima i o tome što je DORH radio po tome. Nišu se reakcije i na jučerašnju presicu premijera. Evo, dio oporbe kaže da je premijer nervozan jer se steže obruč oko njegovih najbližih suradnika. Ja nisam vidio nikakvu nervozu. Mislim da mi pokušavamo u ovom medijskom prostoru objasniti ono što mi smatramo da je ispravno, ide u korist građana i postoje, kažem, političari, pogotovo u oporbenom dijelu, kojima je cilj da u nedostatku bilo kakvih politika koje idu u korist građana raspravljaju o temama koje dnevno dolaze iz medija i to je jedino što mogu ponuditi hrvatskim građanima, a mi smo tu da odgovaramo i argumentirano pobijamo to što smatramo da je neistina. Mi govorimo u tom dijelu da je ne tema s obzirom na to što se sugerira da se kradu plaže od onih koji su ih ograđivali, koji su ih na neki način ukrali, govorimo o SDP-u, koji su to napravili i u nedostatku taktike i pameti došli u Hrvatski sabor sa pamfletom gdje stavljaju na sliku plažu za koju su oni dali koncesiju, koju su oni ogradili, onemogućili građanima da pristupe toj plaži i nas uvjeravaju da oni znaju bolje nego mi. Mi na to ne pristajemo i tu smo da to raščistimo. Zato smo to izgovorili, naveli, a oni nek rade što hoće, mi nećemo. Hvala.